Drage sestre i braćo, blaženu djevicu Mariju Bog je poslao na velika djela. Na različite načine govorio je njezinu srcu. I ona je toga bila svjesna i radovala se. Ali znamo, na njezinu životnom putu nije bilo sve med i mlijeko, daleko od toga. U današnjem evanđelju upravo čuli smo riječi proroštvo starca Šimuna: i tebi samoj mač boli probošće dušu. Jučer govorio sam o tome kako je u našim srcima prisutan Božji poziv na promjenu života i da ćemo Božji glas prepoznati po tome što nas poziva na uzvišenije, na svetije, na čišće. Ali jasno i rekao sam i najavio da će današnja tema biti križ, koji je, znamo to jako dobro, i itekako sastavni dio našeg života. Nekoć, već ima dosta godina, podavno, na onoj preddigitalnoj eri, na televiziji se znao prikazivati kratki crtani film koji se zove La Limea, a mi smo ga popularno zvali Bajum Bajum, Barum Barum, sjećate se toga. To je onaj nosati svađalica koji je nacrtan samo jednom linijom, on ima veliki nos i kreće se uvijek po jednoj liniji ploče. I šta radi? Stalno se svađa sa svojim crtačem. Nekad s razlogom, jer mu crtač napravi neku zamku ili mu izbriše liniju, a najčešće iz čistog egoizma. Sad mu je guš ovo, pa mu je guš ono. I kad mu se želje ne ispune, onda dalje. Mnogi od nas volimo planirati sve do pojedinosti. I ništa ljepše nego kad nam život i ono što smo planirali ide baš po planu, kako smo i zamislili. Svjesni smo ipak, međutim, da ljudski život kao cjelina nije takav. Taman smo se skrasili i planirali uživati plodove rada i obiteljskog mira, a onda nevolja, bolest, smrt, rat, gubitak. Čovjek je ranjiv, čovjek je krhko biće, bio star ili mlad. Nevolja ne ide po nekom kronološkom redu, ne ide po godinama, ima neku svoju ideju i računicu nepredvidivu. Prva istina o nama ljudima jest da smo ranjivi. Kako reagiramo na tu ranjivost i gubitke kad nas pogode iznenada i strašno? Ne čudi nas ili ne, kad ljudi u nekoj situaciji dignu ruke od svega, prepuste se očaju i samosažaljenju. Doživjeti i preživjeti teške udarce nije lako. Zato treba itekako umijeća i snage. Ipak, mi smo ljudi čudni kad imamo sve. Ili imamo daleko više nego mnogi drugi, ili kad zapravo sve skupa živimo bolje nego možda i naši preci ili susjedi. A opet nađemo razloga za kukanje. Uvijek ima ili prvo nam u oči upada ono što nemamo, ono što nam u tom trenutku nedostaje. I ponašamo se poput onog Bajum Bajum nosonje svađalice. Čitao sam nedavno priču, ali zapravo to je bila njegova baš autobiografija, jednog poljskog svećenika koji je živio i bio zapravo umro prije možda 20 godina, ali živio je i bio je poslan, zapravo on sam je htio otići u Sovjetski savez još prije Drugog svjetskog rata. Dakle, kad je to bila onako vrlo stroga ateistička i komunistička zemlja, valjda je vjerojatno već bio Staljin, vjera je bila zabranjena, a on je onako herojski kao mladi svećenik zajedno s još jednim kolegom svećenikom
naravno uz dopuštenje i po poslanju svojih poglavara, želi otići baš tamo u taj Sovjetski savez, gdje će biti heroj, misionar i propovjednik, pa ako treba i mučenik. I stvarno uspjelo mu je njima dvojici ući u Sovjetski savez i doći čak i do Moskve. No, nije dugo prošlo, policija ih je otkrila i zatvorila. Rekao bi čovjek, nije možda niti mjesec, dva radio kao svećenik, odjedanput se našao u zloglasnom zatvoru Ljubljanka i tamo ni manje ni više nego u samici i nije bilo niti pravoga suda. Jednostavno su ga držali tako ni na nebu ni na zemlji. I tako 5 godina. Hajde da su ga zatvorili u neki gulag. Istina, mučili su ga i ovdje. Pa hajde da su ga i pogubili. Ali držati ga tako beskorisno, to mu se činilo gore od bilo kakve smrti i kazne. Došao je činiti herojska djela, a ispalo je da sada tu beskorisno krade Bogu dane, jer tako mora. I kaže, u tom trenutku sve je bilo poljuljano. I njegova vjera je bila poljuljana. Sve vjerske istine su mu bile poljuljane. Pa gospodine, šta ja sad tu radim? Ti si me poslao ovdje da radim, a ne da ovako besposleno trune u ovome zatvoru. I tada, kaže on, ostala je samo jedna vjerska istina na umu. Vi se, stari, možda i sjećate nekada, svi su katekizmi po kojima smo se spremali za prvu pričest ili dalje, oni stari katekizmi počinjali s jednim pitanjem i odgovorom. A to je bilo, zašto smo na zemlji ili koja je svrha ljudskoga života? A odgovor je bio, čovjek je stvoren da gospodina Boga svoga stvoritelja hvali, čuje i da mu služi i da tako spasi svoju dušu, a sve ostale stvari stvorene su radi toga. I kaže ovaj svećenik, toga je spasilo. Zašto baš taj prvi, najjednostavniji dio katekizma? Jer mu je pokazao da u svakoj situaciji, sa svakim križem, u svakoj nevolji i napuštenosti, kad mu se potpuno poremete planovi, kad to ispadne sve suprotno od onoga kako je planirao, da čak i tad treba se pitati i može naći odgovor na pitanje što je ovdje sada volja Božja i sigurno je u svakoj toj situaciji može ispuniti. Kako postupiti, dakle, kad se mi nađemo u svojim životnim križevima koji dolaze ili iznenada ili svakako neočekivano? Pa prva stvar je da se sjetimo ove temeljne vjerske istine i da učimo neprestano što je Božji plan za nas, što je stvarno volja Božja u tom trenutku za mene. Nema nitko beskoristan, nitko nije stvoren beskorisno, niti bolesnik koji se ne može maknuti iz svoga kreveta, koji možda ne može ništa ni reći, niti dijete koje je jedva rođeno, možda nije ni rođeno, niti netko koje je ostvarivao mnogo, a na kraju odjedanput se našao da ne može činiti ništa. Svi mi imamo mjesto u Božjem planu i svaki križ u tom Božjem planu može imati svoje značenje, svoj smisao. Kako? Zato jer kako god da živimo, u kakvoj god situaciji da se nalazimo, Boga možemo štovati, služiti mu i slaviti ga. Ako ničim drugi, pa i makar onom neizrečenom molitvom i samom životnom žrtvom.
I time smo došli do druge točke, drugi korak u tom učenju nošenja križa. A to je da znamo da mi svoj križ ne nosimo sami, da ga ne nosimo kao pojedinačni puki ljudi, nego ga nosimo kao kršćani. A kao kršćani smo udovi tijela Kristova. I kaže Sveto pismo, nadopunjujemo na svome tijelu ono što nedostaje patnjama Kristovi. Za blaženu djevicu Mariju znamo reći da je suotkupiteljica. Ona je itekako morala mnoge stvari u životu žrtvovati. I tako, kažemo, i ona nama je posredovala milosti od Krista. Ali, na svoj način, drugačije, ali ipak u nekom smislu, svi smo mi otkupitelji u malom, jer mi svoje životne križeve i patnje prikazujemo zajedno s Kristom i blaženom djevicom Marijom za spasenje svijeta. Neka, Gospodine, ovaj križ koji ja nosim bude jedan moj doprinos obraćenju grešnika, izbavljenju, naknadi koja se treba dati za grijehe svijeta, neka se spasi što više Božjih stvorenja. Da budemo jasni, i to neka bude treća točka, križ životni nam u mnogo čemu otvara oči. To je jedna velika spoznaja. Veliki pisac Dostojevski reče, bojim se čovjeka koji nije osjetio patnju. Bojim se čovjeka koji nije trpio. Zašto to? Pa znamo prvo suosjećati s onima koji stvarno trpe. Znamo na kraju i kad izgubimo stvari, ipak bolje vidimo njihovu vrijednost. Znamo na kraju krajeva i steknemo onu pravu ljestvicu vrednota i vidimo da gubitak ovog ili onog još uvijek ne znači gubitak svega, još uvijek ne znači gubitak prijateljstva s Bogom. Križ nas uči mudrosti. Blažena djevica Marija mnogo puta je se morala prilagoditi volji Božjoj. Ni njoj nije bilo dano sve odjedanput. I ona je morala u svakoj životnoj situaciji, pred svakim izazovom, pitati što sada Gospodin od mene hoće. To je morala pitati u trenutku navještenja, kogu god je Božji glas došao i bila i prepoznala ga da je Božji glas, ali ipak nije bilo lako prihvatiti ga. Kasnije, znamo što je se sve događalo, morala je zajedno sa svetim Josipom i Isusom bježati u Egipat od smrti u izbjeglištvo, morala je poslije toga opet se vraćati, graditi obiteljski dom, svojim rukama su ga gradili, njih dvoje. Odgajala je i vodila tu obitelj, radila kao mnoge druge žene svoga vremena i prikazivala sav taj rad i nevolje Bogu. Morala je naučiti da ni Isus nije njezin, nego da je dijete, kao i svako dijete, dijete Božje, kad ga je odvela u hram pa se izgubio, sjećate se te njezine boli. I počela je shvaćati kroz život sve više i više, postajale su joj jasnije ove riječi starca Šimuna, i tebi samoj mač boli, probošće dušu. Ali nije se s Bogom svađala poput onog barumbaru, nije se ni predavala, nije se predavala samo sažaljevanju, joj, jadna li sam, joj, šta ću sad, nego je se pitala, Gospodine, što ti želiš od ovoga i što je sljedeći korak u mome životu na putu prema tebe. Što na kraju reći kad se nađemo u situacijama da zakuhamo? Naravno, i to je dio života, i dobro je imati i prijatelja i prijateljicu, na kraju krajeva i sveca i sveticu i majku Božiju i samog Gospodina s kojim možemo podijeliti i izreći ono što nas u životu boli. Ali, opet
nemojmo zaboraviti, pogledati oko sebe, zahvaliti za ono što već imamo i što je ono daleko nam, dakle što nam je svakako i veći razlog za slavljenje negoli priželjkivanje onoga što nemamo. Važno je da se pitamo, Gospodine, što je u ovom trenutku korak, moj sljedeći životni korak po Tvojoj volji, da se sjetimo i prikazati svoje nevolje za Božje djelo spasenje svijeta, a na kraju krajeva da je i taj moj križ, kao i križ Kristov, instrument ljubavi za dobro naše i obraćenje grešnika. Amen.